Every chain to break every chain to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain. It breaks every chain. It breaks every chain jesus breaks every chain oh, no, no. he breaks every chain he breaks every chain there's an army rising up there's an army rising up there's an army rising up Every chain, break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. Why? There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain. Break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain, break every chain. Amen. I want you to believe that in your spirit. I want you to believe that in your soul. I want your mind to be in tune with your spirit and know that there is. Power in the name of Jesus. And you will experience Him. Break your chains today. And when He has broken your chain, it will form you into a big army of God. You will come together from Silbash. From Vukova, from Sombor, from Palanka, Novi Sad, everywhere, stand as an army, and you're marching, and you're breaking chains. God is sending you to break chains in the city. He's sending you to break chains in the villages. da okove po selima. Because there is power in the name of Jesus. postoji sila Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Do you feel that in your spirit? Jel osjećate to u svom duhu. That's what I feel in my spirit this to morning. Ono što ja u svom That's piju. what I feel in my spirit this morning. To ono što ja u svom some of you ovom. have already experienced chains broken before. But today God wants to break some new chains that you have gotten yourself entangled in. The situation has just bound you, and, and you feel that like you can't come out of it. situacije koje vas vežu, imate osjećaj da ne možete izaći iz nje David was just sharing some of the chains last week that the enemy was trying to bind him and, and bind him and say no, I'm going to quit. Mm. I David je sad podijelio s nama kako ga je prošli tjedan ili prije toga još đavo vezao te neke okove i rekao ti došao je malo tjedan do toga da je skoro odustao. Sometimes we don't recognize those ideas, those I... suggestions, those words, those lies. I ponekad mi ne prepoznajemo te riječi, te ideje, te te laži, da. They begin to affect how you feel. I oni vas po počnu utjecati na vas, na vaše emocije, na kako se osjećate. It then affects what you say. I to ima utjecaj na ono što vi govorite. Because David was feeling discouraged. Jel David se osjećao beshrabreno. And then he said I'm going to leave. A onda je rekao ja ću otići. And then the power of Jesus broke in. I onda je sila Isusova slomila. I said don't believe the lies of the enemy. I rekao je nemoj vjerovati u đavolu, u And that u lie was broken I taj lanac je bio and jesus david is not only standing here today I david ne samo što danas ovdje, he sat yesterday I je sjedio, and he was singing I pjevao, and he was singing I pjevao, and he was powerful I bilo je močno. how many of you were there yesterday that was a wonderful wonderful time breaks your chain There is no other response. Onda ne postoji drugi odgovor. But to stand in victory. Nego da stojite u pobjedi. To stand rejoicing. Da stojite i radujete se. And going and breaking other people's chains. Da onda idete i lomite lance drugih ljudi. Because Jesus is sending you. Zato što Bog vas šalje. If you don't get anything this morning. Ako ništa ne primite ovog jutra. Get that. To primite. Get it. Zgrabite to. There is power. Ima sila. In the name of Jesus. U Isusovom imenu. I don't have any other hope anywhere else. Ja nemam ni jednu drugu nadu na bilo kojem drugom mjestu. I don't have any other solution anywhere else. Ja nemam ni jedno drugo rješenje na ni drugom mjestu. I thank God for the people God has put around me. Ja sam saznao svi ti ljudi koje je Bog stavio oko mene. I thank God for my wife. Aha. Thankful. I thank God, yes, I'm Aha. thankful. Zahvaljujem Bogu na svojoj obitelj, na ljude s kojima me stavio, na, na mojoj ženi. I thank God for my friends like Miro. I zahvaljujem Bogu za ljude koji su moji prijatelji kao Miro. There are Miro. many good people that God has put around me. I postoje mnogi dobri ljudi koje Bog stavio oko mene. But do you know sometimes? Ali znate ponekad? Whatever your friends say. Što god vaši prijatelj kaže. No matter how your wife stands with you. Koliko god da vaša žena stoji uz vas. Sometimes you feel this weight in your heart so strong. Ponekad osjećate taj teret tako jako u svom srcu. And that time what do you do? I u tom trenutku što vi radite? You turn to Jesus. Okrenite se Isusu. Because that's where the power is. Jer tamo je sila. My wife draws her power from Jesus. Moja žena crpi svoju snagu od Isusa. My friend draws his power from Jesus. Moj prijatelj crpi svoju snagu od Isusa. And sometimes they try to help me, but I'm not, I'm not feeling the help. Ponekad mi pokušavaju pomoći, ali ja ne osjećam njihovu pomoć. Then I go to the, one with the power. Onda odem k ko onome koji ima krajnju silu. I go to Jesus. Odem ka Isusu. He is the author and the of my faith. On je začetnik i izvršitelj moje vjere. Amen. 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 So let's Dakle budimo svjesni toga da postoji sila. U Isusovom imenu. Amen. Amen. That's uh, That's the message in my spirit. I feel we could just finish there. <laughs> kao da bi mogli završiti ovdje. <laughs> and then have the Lord's Supper. I, onda imati well, I see Maria said, no, let's go into the Word of God. Amen. I'm really delighted to be here. Stvarno volim što sam ovdje. And um, I love coming to Serbia. volim dolaziti u Srbiju. And um, it's good to have friends. I dobro je imati prijatelje. It's good to have friends where you can be open and honest and share life together. Dobro je imati prijatelje s kojima možete biti otvoreni i govoriti, dijeliti svoj život s njima. Because in the end none of us is a superhero. Ja na kraju krajeva nitko od nas nije super junak. Uh, we are all human beings. Svi smo mi ljudska bića. We came from dust. Svi smo mi iz praha došli. And to dust we will return. I vratit ćemo se u prah. But our spirit ali naš duh came from God. je došao od Boga. And we know that one day, mi znamo da jednog dana that we are going to be with him otićemo biti s njim in heaven, u nebu and we will remain there forever. i ostaćemo tamo za uvijek. But until then, ali do tada we fight on. moramo se boriti. Until then, do tog trenutka we go on breaking chains, idemo lomiti lance Trusting in the power of Jesus. vjerujući i uzdajući se u silu Isusovu. i want to i'm still in hebrews i'm still in hebrews, still in hebrews. Još and i want to share with you a couple of verses in hebrews chapter 12 some people will say well are there are no more chapters in the bible Where, why is he always in hebrews it's because we've been having this conference on faith Budući da smo imali tu konferenciju na temu vjere. And I feel there are such a lot of gem in, in Hebrews about faith. Gem? Gem just precious stones, precious ah, promises, okay. precious things. I osjećam kako su dragocjeni dragulji u tim Hebrejima. Hebrews chapter 12. Hebrejima 12. Therefore, zato budući Since we are surrounded by such a great crowd of witnesses. Budući da smo okruženi tolikim oblakom svjedoka. Let us set aside every weight odbacimo svaki teret da slozos down koji nas ometava ometa ili usporava especially the sin da easily besets us a naročito grijeh koji lako zavodi and let us run with i trčimo su strajnošću the race that god has set before us utrku koju je bog stavio pred nas We do this by keeping our eyes on Jesus. Mi to radimo na taj način da zadržimo svoje oči na Isusu. The author and the finisher of our faith. Koji je začetnik i izvršitelj naše vjere. Because of the joy that was set before him. Zbog slave koja je bila stavljena pred njega. He endured the cross. On je trpio križ. Disregarding its shame. On je prezirao je sramotu. Now he is seated in heavenly places. I sad je zaposjednut na nebeskim po područjima, po mjestima. Beside God's throne. Kraj Božjeg prijestolja. It starts with therefore. I započinjem sa riječju stoga. Run a good race. Trčite dobru utrku. God is saying run a good race. I Bog kaže trčite dobru utrku. There are two things that will stop you from running a good race. Postoje dvije stvari koje će vas pričavati u tome da trčite dobru trku. One is weight. Jedna je teret. The other is sin. A druga je grijeh. Do you know people who run races? How many of you know Usain Bolt? Znate li ljude koji trče u utrkama? Jel neko zna od vas Usain Bolt? Usain Bolt. <laughs> he's, oh. he's black. <laughs> okay, you know. Some not not many people know Usain no, Bolt. No, I know. Okay, everybody knows. Yeah. Okay. Svi znate Usain Bolt ko je? Yeah, he's the fastest man on earth. Da, na da na 100 metara. He's the fastest man on earth. On je najbrži čovjek na svijetu. Have you wondered sometimes why when Usain Bolt wants to run Usain Bolt trčati, do, in the winter zimi, he doesn't have jacket On he doesn't have trousers he doesn't have belt remen, kaš, his mobile phone is not on him <laughs> no. his wallet is not in his pocket. Njegov novčanik nije bio u njegovom džepu. He is not wearing a cap. Nije nosio kapu. Why? Zašto? Because to run well. Da bi mogao dobro trčati. You don't need a cap. Ne treba ti šilterica. Caps are not heavy. Znači, kape nisu teške. They are very light. One su vrlo lagane. But for the race. Ali za utrku. It's a weight. To je teret. It's a weight. To je teret. My phone. Moj mobitel. I need it. Ja ga trebam. But for a race. Ali za utrku. I say wait. To je teret. My pen. Moja olovka. I need it to write. Ja je trebam kako bi pisao. But when I want to run a race. Ali kada želim trčati utrku. And it's in my pocket. A ona je u mom džepu. For one tiny second. Za mali dijelić sekunde. It slows me down. To će me usporiti. So I don't need it. Tako da ja to ne trebam. It's a weight. To je teret. I put it aside. Ja to ostavljam po strani. This. Ovo. When I'm running. Kada trčim. I will sweat. Ja ću se znojiti. I need this for cleaning my sweat. Treba mi da obrišim svoje When I'm znoje. preaching. Kada propovjedam. It's useful. To je korisno. When I'm running a race. Ali kad trčim u utrci. It's a weight. To je teret. Is it heavy? Je li to teško? Is it heavy? Je li to teško? No. It's light. Lagano je. But for a race, Ali u utrci, it's a weight. to je teret. So I put it down. Tako da ja ću to ostaviti sa strane. I don't need it ja to ne trebam for the race. za utrku. My, this type of shoes Ovake vrste cipela is too heavy to je preteško for a race. za utrku. You have the, the shoes. Moraš imati, shoes. <coughs> moraš imati patike za trčanje, znači sprinterske u obuču. Is light. One su lagane. It helps me run the race. I one mi pomažu u tome da trčim utrku. Hebrews is saying, u Hebrejima kaže, there is a race postoji utrka that God has marked out for each and every one of us. Koji je Bog stavio za svakoga od nas. My race Moja utrka is different from your race. je drugačija od tvoje utrke. That's why I'm black and you're white. To je zašto sam ja crn, a ti bijel. Hallelujah. <laughs> <laughs> My race Moja utrka It's different from your race. That's why I was born in Nigeria. Zato sam ja rođen u Nigeria. I don't know where you were born, but in Croatia. My mother is not your mother. Moja mama nije tvoja mama. I did not go to your school. Ja nisam išao tvoju školu. You did not go to my school. we We've been in the same places. Na like Silbash. Silbash. But you've not been to all the places I've been. Ali nisi bio u svim onim mjestima u kojima sam And ja bio. I have not been to all the places you've been. A ja nisam bio u svim onim mjestima. Your experience si ti bio. of family is my family. Tvoje iskustvo u obitelji my se razlikuje od mog iskustva u obitelji. Is tvoja rasa a tvoja utrka je drugačija. You cannot run my race. <laughs> ti ne možeš trčati moju utrku. <laughs> I cannot run your race. Ja ne mogu trčati tvoju utrku. You have to run your own race. Ti moraš trčati svoju vlastitu utrku. And I have to run my own race. A ja svoju utrku. The challenges you will face in your race. Izazov koje ti na, na koje ćeš ti naići u svojoj trci. Is from the I will face. Se razlikuje od onih koje ću ja sresti u svojoj trci. Sometimes when I'm preaching it's dangerous to sit in front because I will pick on you. <laughs> Ponekad kad propovijedam riskantno je sjediti naprijed pošto ću vas pikirati. I, I hope you're okay. Nadam you're se da okay. ste u redu, tim <laughs> God has a race for you. Bog ima pripremljenu utrku za tebe. God has marked out a race for you. Bog je odredio jednu utrku za tebe, on je obilježio. That's why he created you the way you are, in the family you are. None of us choose our family i zato te stvorio na način na koji te stvorio u obitelju, u koji te stavio i nitko od nas nije birao svoju obitelj. Da sam mogao birati gdje ću se roditi, vjerojatno bi odabrao recimo Australiju, uvijek je toplo, imaju puno mora, imaju puno divljih životinja, malo je opasno i uzbudljivo, volim te stvari.

They said you didn't try our food after after uh, believe me I've tried your food vjerujete mi probao it is because of food no not serbia ako no. se radi o hrani a a ne srbija no but if it's because of the people ali ako se radi što se kako mi znabla yeah, na ljude yeah. onda da srbija su pitanju, onda, very friendly Vrlo ste ljubazni. Very happy. Jako sretni. Very ljubav. expressive. Jako izražajni. I live, I live, in England. Ja živim u Engleskoj. And when you go to church, I kad odete u crkvu, they sing there is power in oni, the name of Jesus. Oni pjevaju sva je snaga u imenu Isus. Terrible. Užasno. <laughs> I hope this is not life. Yes, it is. I'm saying that. Oh, no. Oh, I'm in trouble. Now, okay. When they sack me from my job, I'm coming to Silbash. <laughs> there is a race for every one of us. But to run well, Ali da biste dobro trčali. To run well, da biste dobro trčali. You have to get rid of even tiny things, morate se utaras, morate se riješiti čak i tih sičušnih stvari. Like an kao što je maramica. You know Znate kako mi kažemo, mi kažemo nije bitno. Those that you. Te stvari koje vas umetaju. Šta god da vam neće pomoći da dobro trčite svoju utrku, to, je, to vas ometa. The writer of Hebrews says, get rid of it. Pisac Hebrejima kaže, riješite se tih stvari. I feel Ja osjećam da Bog danas želi slomiti neke navike. It's not a sin. Nije u pitanju grijeh. But it doesn't help you get close to God. Ali vam ne pomaže da se približite Bogu. That TV show. Ta TV emisija. That you now spend all your time watching. Na koju provodite svo svoje vrijeme gledajući dok biste mogli čitati svoju bibliju ili molili ili možda bi mogli propustiti crkvu zbog toga vi u stvari otkrijete da volite neke stvari više nego sve ono što se odnosi na boga Maybe it's the možda je to ta maramica izno heavy, nije teška it's not a sin nije grijeh. But it's not helpful. ali ne pomaže ja ne znam koje su te vaše stvari. I Ali znate jučer za one koji ste bili na konferenciji, ja sam rekao neke stvari. Rekao sam da sam bio živahan momak, razigran. And I grew up to be a man. I odrastao sam i ostao sam razigran čovjek. I mnogi ti dijelovi što se tiče te živahnosti su dobre. But sometimes when you get too playful, ali ponekad kada pretjeram s tim and you don't do what you ought to do, i onda ne činim ono što trebam raditi. It's a problem. Onda je to problem. There are times now when I will put on my iPad and I want to watch a film. Postoje vremena danas kada uzmem svoj iPod i hoću pogledati neki film. And I want to play a game. Ili hoću igrati neku igricu. Like men do kao što muškarci to vole nekad. Some ladies do as well. I neke žene također. Da are some games that are addictive. Postoje neke igrice koje su stvarno, stvaraju ovisnost. Like Candy Crush. Kao Candy Crush. <laughs> <laughs> Ako se osjećate prozvanim <laughs> nisam ja to rekao. <laughs> <I'm> not... <laughs> And then five, minute you can... I'll only do it for five minutes, I ja to radim samo na pet minuta. And I only do is for okay, let me do another 10 minutes. I onda da još samo 10 minuta. And after one hour you're there. I nakon sat vremena. And after two hours you're there. Još uvijek ste tu i nakon dva sata još uvijek to radi. And sometimes normally you start at 10, normally you go to bed at 10. I uobičajeno vi idete u krevet na primjer oko 10 sati. And suddenly 12 o'clock you're still playing Candy Crush. A odjednom 12 sati a vi još uvijek igrate Candy Crush. And you wake up, you're tired. I onda se probudite umorni. You don't need it. Ne treba vam to. That rest is good for you to function for the next day. Mm, taj odmor je dobar za vas kako biste mogli normalno funkcionirati naredni dan. You're a weaker soldier the next day. Vi ste slabiji ratnik sljedeći dan. Because two hours of your sleep, Candy Crush are stolen it from you. Budući da je Candy Crush ukrao dva sata vašeg sna. Candy Crush is not a sin. Znači, Candy Crush nije grijeh. It's a wait. To je teret. Get rid of it. Riješite ga se. Stop it. <laughs> Prestani. <laughs> I'm not saying don't play. Ja vam ne govorim da prestanete se I ne kažem da te stvari nisu dobre. They are for recreation. They help you every now and then. One su jednostavno rekreacija, pomažu vam tu ili tamo. But if you now develop an affection for it, ali ako razvijete neku privrženost i stvari your joy, or your rest. I to krade vašu radost ili vaš odmor. And then the next morning you're grumpy. I onda sljedećeg jutro ste mrzovoljni, hvala. Yeah, miserable. Tako je, mrzovoljni. Is Nije dobro. ok I may not have mentioned your own weight. Možda nisam spomenuo upravo vaš teret. But right now as I'm speaking, God is speaking to you about your weight. Ali upravo sad dok vam govorim, Bog vam govori to o vašem teretu. may not be a weight. <kuh> Za drugoga možda se to ne čini kao teret. Because our race is different. Budući da se naša utrka razlikuje. Get rid of it. Ali riješite se toga. The second thing the Bible says we should get rid of. Druga stvar koju Biblija kaže da je se trebamo riješiti. It is the sin that easily besets us. To je grijeh koji nas lako zavodi. Sin. Greh. This is not a weight. Znači, to, nije teret. It is a sin. to je baš grijeh. Unforgiveness. Nepraštanje. It's a sin. To je grijeh. Do you have anybody in your heart I know what they've done is wrong, but the Bible says forgive. Amen. Imate li nekog u svom srcu da da kažete ono znam da ono što su učinili nije u redu, ali Biblija kaže oprosti. It a sin. To je grijeh. Get rid of it. Riješite se toga. Lay aside. Ostavite to na stranu. Everything. Sve. That disturbs you. Sve što vas zaustavlja. It may not even be To možda čak i nije nepraštanje. It may just be you see somebody you, you're just irritated by them. When, when they just talk you just you're put off. Ne mora biti da je nepraštanje u pitanju. Možda jednostavno nekog vidite i čim ga vidite već ono pff, you, they've, not done anything, vas. they've not done anything. wrong. Nisu ništa pogrešno prema vama. You just hate them for who they are, how you, they are vi jednostavno mrzite to it kakvi may, su oni tko su oni. It may be sometimes the way they put the food in their mouth and you just you don't like it. Možda se ponovo kad radi o hrani koju kad je stavio u usta pa kako žvače, ono ne sviđa vam se to jednostavno. So in your heart i u vašem srcu you you disregard them. Vi ih jednostavno odbacite. Think about it. Razmislite o tome. That could be a sin. To može biti grijeh. Think about it. Razmislite o tome. If you get rid of them. I ako se riješite tih stvari, you will be strong. Bićete snažni. And you will be able to run the race. I bićete sposobni trčati utrku. That Jesus has set out for you. Koji je Isus stavio pred vas. And in verse 2. I u drugom stihu. How can we set aside this weight and this sin? Kako mi možemo odložiti na stranu taj grijeh i taj teret? How can we lay them aside? Kako ih možemo odložiti na stranu? It gives us a solution. Daje nam rješenje says fix your eyes on Jesus. Kaže uprite svoj pogled na Isusa. Because he is the one that helps you start a, start your faith. Jer on je onaj koji vam je pomogao da počnete sa vjerom. And is the one who's going to help you finish it. I on je onaj koji će vam pomoći da ju dovršite. Things that are fixed are fixed. Stvari koje su fixed, yeah. koje su kod njih se koristi ta riječ fiksirane. Stvari koje su fiksirane su fiksirane. So this is not fixed. Naci ovo nije fiksirano. I can move it. Ja to mogu pomjerati. I can move it from here. Ja to mogu pomakniti odavdje na neko drugo mjesto. This is heavy. Ovo je teško. But it's not fixed. Ali nije fiksirano. If I can't move it by myself. Ako ne mogu sam pokrenuti. I can ask for help. Mogu pitati nekog za pomoć. Okay, idemo pokušati. We can move it. Okay? Ja. Možemo pomaknuti. We can move. Now Mir, Miro is at the Don't let the fall. Sad Miro gleda na posudu kao nemoj da posuda padne košara. Because Mia Miro were a bit like that. We are very, you know, this, this um, um ja Miros pomalo takvi ove if plastične I, bočice. Like this, ako ih stavimo ovako na stranu. come back home. Ja želim I, doći nazad kući. I want to meet them like that. I da ih vidim na istom mjestu. My wife will say there are three, they are on they are in the same place. It doesn't matter. Moja žena bi rekla to su tri bočice na istom mjestu, da je bitno. No, no, it matters. Ne, ja bi rekao bitno je. It's like that. <laughs> Mora ovako stajati, kako sam ih ja posložio. <laughs> And after, af, after I will say after I will say okay, actually when I put it, I put this like that. <laughs> Još posle bih rekao pa okrenio sam ovu u ovom smjeru. Mora tako be... stajati. They have to be facing the front. And my wife, says, it doesn't matter. A moja žena, It's just bottles. To samo <laughs> I say no. I want to see it like that. Da, ali ja ih želim vidjeti, ovako. <laughs> Let me go back to my point. <laughs> my point is that these things are movable. znači ono što sam htio reći je ove stvari se daju pomijeriti fixed. ali postoje neke stvari koje su fiksirane brick znači is, ova cigla iz ona je fiksirana ona je u, učvršćena I, With we can move it still. i sa buldožerom je možemo pomaknuti general ali u ostavi ona je učvršćena tu gdje je Fix your eyes on Jesus. znači učvrstite svoj pogled na isusu Svoj pogled na what njere. does that mean does it mean you just catch jesus and then you know <laughs> Jel to znači da Isuse, on samu... you move your head and then i'm, I'm following you okay no i it's okay when i say it's okay i'm sorry i'm sorry who, who is the preacher is <laughs> he's, he's taking my place? Okay. He's, now, he's sorry. <laughs> I'll come back to my place. <laughs> <laughs> <Okay>. <laughs> he's, a, he's a good brother. Next time I don't like to do the it's a good brother. I'm grateful. He had to travel two hours to be here today, so thank you. You're welcome. Okay. But you okay. haven't translated that today. No. Me? Okay. <laughs> <laughs> Should I? <laughs> when, he says, your when he says, Fix your eyes on Jesus, it means in your mind, always consider him. To znači u svom umu uvijek imajte njega na umu, razmišljajte o njemu. Think about him. Razmišljajte o njemu. If you are in a situation, ako ste u nekoj situaciji, don't be too in a hurry about what you will do. Nemojte previše žuriti ili razmišljati o tome što ću ja uraditi. e moment and what would Jesus want me to do? Nego provedite trenutak u tome da razmišljate, a što bi Isus htio da ja uradim? We fix our eyes on Jesus because he is the author and the finisher of our faith. I mi upravo svoj pogled u Isusa budući da je on začetnik i izvršitelj naše vjere. Without Jesus there's no faith. Znači bez Isusa ne postoji vjera. He started On je započeo vjeru. If he started it, ako ju je započeo, he's able to Onda je u stanju i dovršiti ju. So you have to know that he I zato morate znati da On je vaša snaga. On je vaša snaga, vaša sila. I to je to što to u biti znači, fiksirati svoj pogled na Isusa of Hebrews, u trećem poglavlju Hebrejima, to understand better. Pomaže nam da bolje razumijemo te stvari. It says, fix your thoughts on Jesus. Fiksirajte svoj, svoje misli na Isusa. The way you think. Način na koji razmišljate. Think about Jesus. Razmišljajte o Isusu. Sometimes we've been trained not to think. We think faith doesn't think. I said yesterday, faith thinks. Um, ponekad nas su podučavali da vjera ne razmišlja. U smislu ono ne morate razmišljati. Ali And ja sam još the... rekao da morate, da vjera razmišlja i morate. I used the example of I koristio sam primjer Abrahama. It's just that the way faith thinks is different from the way fear thinks. Radi se samo o tome da način na koji vjera razmišlja je drugačiji od načina na koji strah razmišlja. Fear thinking is I'm in Strah razmišlja, ja sam u nevolji, u problemima. And I'm going to die. Ja ću umrijeti. This cancer is going to kill me. Ovi tipovi, oni će me ubiti. I don't have a job. Ja nemam posao. And I'm finished. Ja sam gotov. Faith says, a vjera kaže, what did God say about my Šta je Bog rekao o moje bolesti? By his stripes. Da su njegovim udarcima, njegovim ranama, ja sam iscijeljen. I'm going to think like I'm healed. I ja ću razmišljati kao da sam isceljen. I'm going to behave as if I'm healed. Ja ću se ponašati kao da sam isceljen. And soon I will be healed. I uskoro ja ću biti isceljen. And then faith sees the sick man, but sees the sick man healed in the future. I vjera vidi bolesnog čovjeka, ali ga vidi isceljenog u budućnosti. And then faith says, how do how will I be behaving when I'm healed? I vjera kaže kako bi se ja trebao ponašati kada sam isceljen? If I couldn't walk before, ako, I will be walking. Ako prije nisam mogao hodati, ja ću biti u stanju hodati. If I couldn't breathe well before, I will be breathing well. Ako prije nisam mogao ispravno disati, ja ću početi ispravno disati. So what does it look like to walk and breathe well? I kako to i sad izgleda da ja hodam i dobro dišem, da na ispravan način dišem? So the sick man sees the well man and the sick man begins to behave like the well man and therefore they get their healing. That's the way faith thinks. I sad bolestan čovjek vidi zdravog čovjeka i vidi kako zdravi čovjek hoda i ponaša se. I on počne ga oponašati i to je način na koji vjera funkcionira. It doesn't say, oh, I'm not, I'm not sick. It recognizes that he's sick. Vjera ne nječe to. Ona ne kaže, ja nisam bolestan. Ona prepozna ja sam bolestan. I taj, on zna da je on bolestan. But he says, Jesus said, I will be well. Ali Isus je rekao, ja ću biti u redu. I ja to primim. And I, take to help me to get there. I onda poduzem korake koje će mi pomoći da dođem do te točke. Fiksirajte svoje misli na Isusa. Fix your eyes on Jesus. Uprite svoje oči na Isusa. What would that help you do? I što će vam to pomoći? It will help you get rid of the weight. To će vam pomoći da se da se da odložite te terete. Because your normal self will say it doesn't matter. Jer vaš prirodni čovjek on bi rekao nije bitno. But when Jesus is in your thinking. Ali kad Isus dođe u vaše razmišljanje. He will tell you it matters. On kaže to je bitno i te kako. And then I'll see This handkerchief on my brother. No, don't worry, I've not I've not sneezed. I trust you. <laughs> you can yeah, you can hold it. This is what we do sometimes. To ono što mi nekad the weight that Jesus points out to me. Teret koji meni brat, uh, Isus u meni. When I'm thinking about him, Kada njemu. this is candy crush. Znači, ovo je candy crush. And it's a weight. I to je teret. And Jesus is saying, for me. I Isus for kaže, me, za mene, on meni kaže, ja se trebam toga riješiti. And then, tomorrow, a sutra, brother, ja vidim svog brata. I on sad igra taj Candy Crush, ima to. I sad se mi mislimo, zašto on može to imati, a ja ne? It's not a wait for him. Ali to nije teret za njega. Do you see my point? But it's a wait for me. Znači, što je teret za mene? Alcohol is an example. Alkoholism. Alcoholism. Mm -hmm. Alcoholism. Alcoholism, I don't drink. Ja ne pijem. And I don't condemn those who drink. Ja ne osuđujem one koje piju. The Bible didn't say drinking is a sin. Biblia ne kaže da je grijeh piti. But drinking in excess that you are intoxicated is a sin. ali piti u nekontrolirano piti što šteti vama to je grijeh so if i have a problem with alcohol i ako ja imam problem s alkoholom da every time i take it i can't control myself da ako svaki put kada popijem nešto ne mogu se kontrolirati for me is a weight za mene je to teret and it can lead to a sin i može me odvesti u grijeh but if my brother is okay ali, one one glass and that's okay ali ako moj brat je u redu s tim stvarima, ako on popije jednu čašicu, nije problem. And he drinks it once in a while. I on to to i tamo popije. It's not a problem. Onda to nije neki problem. I I don't have to compare myself with him. Da ja se ne trebam uspoređivati s njim. Because my race is different. Jer moja trka je drugačija. And his race is different. I moja trka je i njegova trka je drugačija. Do you know what we do as Christians sometimes? Zatelj što mi kao kršćani nekad radimo. We go around looking at other people. Mi odemo okolo i gledamo druge ljude. And we discover the little speck in their eyes. I onda otkrivamo te male trnje u očima njihove. Evo Sneija, speck, speck. Ne, snježa Look at speck in Miro's eyes. Ona vidi trn u Mirovom oku. David, Miro. Look, look at speck. I onda David gleda, u, vidim trn u Tatinom oku. And they say oh, we are not gossiping, we just talking. I oni kažu pa mi ne ogovaramo, mi samo pričamo. Uh, speck. Trn. Meanwhile, u međuvremenu There is čitavo drvo u njenom oku. I vi, ona to nosi da okolo. Like looking at other Mi volimo gledati druge ljude. Umjesto da gledamo na sami This sebe. Uh, ta kršćanska trka ona nije korporativna ona nije, ne uključuje sve nego je osobna za tebe. And you need to really look i moraš stvarno pogledati unutra. What thinking and fixing your eyes on Jesus does for you? Što razmišljanje o Isusu i fiksiranje svog pogleda na njega, što to radi za vas? And the word of God is very good with this. I riječ Božja je vrlo jasna u vezi tih stvari. Because we God created us in a way that we can't see ourselves. I Bog nas je stvorio na način na koji mi sami sebe ne možemo vidjeti. Except you look in the mirror. Osim ako pogledate se u ogledalo. Am I lying? Jel vam lažem? as you are now. Znači, kakvi ste sada? I can see you. Ja vas vidim. But you can see yourself. Ali vi ne vidite sami sebe. Except you bring out a mirror. Osim ako izvadimo ogledalo. And women are very good at that. I, I žene su jako dobre u tome. I can if we do a sample now, if we take their wallet, there will be a small mirror there, some small mirror. <laughs> Kao primjer, sa kad bi izvadila neka žena svoj novčanik, imate malo ogledalce unutra. Budući da uvijek žele vidjeti same sebe. Možda su zato crkve pune žena, a ne muškaraca. Jer mi muškarci ne nosimo gledalo sa sobom. On Jesus like Ali uprti svoj, ili pogledati, fiksirati svoj pogled when na Isusa, to je kao da gledate u gledalo. Kada razmišljate o Isusu, kada gledate u njega, the bit of yourself you can't see. On vam pomaže, pokaže one male stvari u vama koje vi ne možete vidjeti. There's something they call blind side. Postoji nešto što se zove slijepi, slijepa točka. You know, like you're, driving, kut. you're driving, you know, you can see the things in front of you. I sad vi vozite, vidite stvari or pred sobom. Like really I sa strane i prema iza ne možete baš skroz vidjeti. Mrtvi kut mi to zove.

I sad cijelo poglavlje Hebrajima 11, što sad nemamo vremena učiti, to su primjeri onih koji su uh, dobro istrčali svoju utrku. I možete ih gledati. Tako da kad morate čekati na nešto, Abraham is like a witness. Abraham je kao svjedok. Not that you can Ne možete ga vidjeti, ali možete čitati o njemu. I on kaže, Sneža, ja sam čekao, čekao 25 Isaac godina za Izaka. And he came. I on je došao. Znači, izdrži. God is faithful. Bog je vjeran. And if you have to take a nation, I ako trebaš zauzeti naciju, a i ratnik si, and you are Gideon. i Gideon si, And you think you can't do it by yourself? pa ja to ne mogu sam od sebe. have no military training. Nemam vojnu obuku. You've not gone to Bible school. Nisam išao biblijsku školu. But God has called you. Ali Bog te je pozvao. You can look at Gideon. I možete pogledati Gideona. Gideon say, well, I I didn't, I, I, was a I Gideon sad gleda ono pa ja sam mislio da sam ja nitko. And he said, mighty man of God. A što ovaj kaže? Moćni ratniče Boži. I stopped believing who I thought I was. I started believing who he said I am. I prestao sam vjerovati u to što sam mislio da ja jesam i počeo sam vjerovati u to što je on rekao da ja jesam. Is an example. I to je primjer. For those who think they are weak. Za one koji misle da su slabi. When God has put a big call on their life. Kad je Bog stavio velik poziv na njihov život. Sure Miro were to share his testimonies with you. Ja sam siguran da kad bi Miro podijelio svoja svjedočanstva s vama. Where he started from gdje je započeo and where he is now. a gdje je sada and yet, i još uvijek with all the things God has used him to do, u sve stvari koje Bog je Bog ga iskoristio da napravi. last year, what did God say to him? Let, let us... Late last year, late last year. Aha, tek kasno, prošle godine. God said to him, expect more. Bog mu je rekao, čekuj više. Believe for more. Vjeruj za više. Why? Zašto? Because he has a race for him. Zato što on ima trku za njega. That only He knows. Miro doesn't fully understand everything, how it will pan out. Miro he does. ali Bog, And by trusting in Him, him. Njemu, it will help him. To će mu but it's not only Miro. Ali Miro. It's you. I ti si tu u it's you. Ti si u it's every one of us. Mm. svaki pojedinačno ovdje. Don't look down on I nemojte na sebe gledati kao da ste nitko. Vi ste moćna vojska koju Bog podiže. Pod, stvari koje vas uzbuđuju, možda ne uzbuđuju miru. Why body. I zato smo mi tijelo. Postoje stvari za koje je miro pozvan. Postoje stvari za koje si ti pozvan. Together, ali kada hodamo zajedno, Not just one soldier there and one soldier here. Ne samo jedan vojnik tamo, jedan But tamo. But all of us side by side. Nego svaki pojedinačno nas. Pulling our together. I donosimo sve svoje resurse. I tell you, there is no mountain. Kažem vam, nema ni jedne planine. da we cannot take. Koju ne možemo zauzeti. Amen. Amen. Expect more. Očekujte više. Believe for more. Vjerujte za više. Get of the candy crush. <laughs> Riješite se candy crush. <laughs> Amen. Amen. Thank you. Amen. Well, let's pray. Idemo moliti. Hmm? Okay. Let's pray. Idemo moliti. Speak to God about that weight in your life. Uh, Govori te Bogu o tom teretu u vašem životu. and say jesus i look to you i recite mu isuse ja gledam u tebe and i lay this down I ja ovo polažem pred tebe i don't trust in my power to lay it down ja ne vjerujem u moju snagu da se odrekam toga you are the one who has the power to break every chain ti si onaj koji ima snagu da slomi svaki okov so break the chain slomi lanac break the chain slomi taj lanac break the chain slomi lanac I don't want to embarrass you. Ne želim vas osramotiti ili But there's somebody vas. here who has an addiction. Ali postoji neko ovdje tko ima ovisnost. I don't want you to come forward. Ne želim da dođeš naprijed. But you know who you are. Ali ti znaš ko si ti. Lay down. Stavi to, spusti to dolje. The power of Jesus will break that chain. I moć Isusova će slomiti taj lanac. There's somebody addicted mm. to gambling. Netko ovdje je ovisan o kocki. Odloži to. There is power in the name of Jesus. Postoji sila u Isusovom imenu. To break that chain. Da slomi taj lanac. If you don't lay it down, ako to ne odložiš, you are not giving jesus the permission to break the chain ona ne daješ isusu dozvolu da slomi lanac now hear me jesus don't need permission i slušajte me sad isus on ne treba dozvolu but you need to be ready to run your race ali ti moraš biti spreman trčati svoju trku and he's saying lay it down I on govori odložito in the name of jesus u isusovo ime mandele kush alaba sanda king suda legos There is power in the name of Jesus. Thank you, Lord, because you have given me this word, and I bring your people before you. Ja Every chain in their life, životima, everywhere the enemy has trapped them, zarobio, in their thinking, in their mind, umu, I break the chains. Ja slomim, ja okove, in Jesus' name. Amen. Amen. If there's anybody who wants any prayer ministry for anything, just lift up your hands and I will come where you are and I will pray with you. Ako ima netko ovdje ko ima molitvenu potrebu ili ko želi molitvu, molitvenu službu, dignite svoju ruku ja ću doći do vas.